Poštovanje, moje ime je Mario Meštrović, sommelier Hrvatskog sommelier kluba. Ovdje imam Merlot 2017. vinar je Krauthaker iz vinogorja Kutjevo. I ovo vino je bistro, rubinsko-crvene boje, sa purpurnim ocijem, vrlo obojano, gusto. Po trovalentnim alkoholima vino je meko, vinske su suze spore i guste. Srednjeg intenziteta arome, fino, osjećam sekundarne i tercijarne arome, kompleksno, osjeća se voće, osjeća se emperomatske arome, biljno, začinsko, konkretno maline, crni obrus, kupine, mliječna čokolada, vanilija, hint klinčića, eukaliptus. Ustima vino je suho, toplo i meko, vrlo svježe, sa brojnim taninima, srednje kafinijoj teksturi, prilično uravnoteženo, punog tijela, dugotrajnog okusa, fine kakvoće. Vino je harmonično, spremno sa dugim potencijalom odležavanja, odležano je u drvetu, servirao bi ga u ovakvu bordušku čašu, obavezno dekantirao na 20 stupnjeva, sljubio bi ga sa crvenim i crnim mesom u tamnim umacima. U umacima bi moralo biti ulja, bobičastog ukuhanog voća. Hvala lijepa.